Naslov današnje propovjedi je tko je to protiv Isusa i tko to ne sabire s njim. Pročitat ću Lukino evanđelje, 11. poglavlje, od 14. do 30. stiha. Možete otvoriti, jako je važno da otvorite ako imate svoje nove zavjete Biblije, da pratimo ovaj tekst na kojemu ću se zadržati ovih pola sata. Jednom istjera zlog duha koji bijaše njem. Kad zli duh iziđe, njem i progovori, a mnoštvo se naroda počne diviti. A neki od njih rekoše, on izgoni zle duhove uz pomoć Belzebula, poglavice zlih duhova. Drugi opet od njega zatraže znak s neba, da bi ga stavili u nepriliku. A on, znajući njihove misli, reče im, svako kraljevstvo, ako je u sebi nesložno, opusti, kuća na kuću pada. Ako je Sotona u sebi nesložan, vi naime velite da ja uz pomoć Belzebula izgonim zle duhove, kako će opstojati njegovo kraljevstvo? Ako ja uz pomoć Belzebula izgonim zle duhove, uz čiju ih pomoć izgone vaši sinovi? Zato će vam oni biti suci. Ako li ja Božim prstom izgonim zle duhove, znači da je došlo k vama kraljevstvo Božje. Dok jak čovjek dobro naoružan čuva svoj dvor, sigurno i manje njegova, ali kada dođe jači od njega, slada ga i oduzme mu oružje u koje se uzdao te razdijeli što zaplijeni od njega. Tko nije sa mnom, taj je protiv mene. Tko sa mnom ne sabire, taj prosipa. Kad nečisti duh iziđe iz čovjeka, luta po pustim mjestima tražeći pokoj, ali kako ga ne nalazi, rekne, povratit ću se u kuću svoju odakle sam izišao. I kad stigne, nađe je pometenu i uređenu. Zatim ode i uzme sa sobom 7 drugih duhova, gorih od sebe. Te uđu i tu se nastane. Tim bude posljednje stanje ovoga čovjeka gore od prvoga. Dok je on to govorio, povika neka žena iz naroda, blago utrobi koja te nosila i prsima koje si sisao. On odvrati većma blago onima koji slušaju riječ Božju i drže je. Kako se narod sve više skupljao, on počne govoriti. Ovaj naraštaj, za ovaj naraštaj, on traži znak, ali mu se neće dati drugi znak osim znaka Jone. Kao što je Jona bio znak Ninivljanima, tako će i sin čovječi biti ovomu naraštaju. Amen. Molit ću. Gospodine Isuse Kriste, zahvaljam ti za ovu riječ i molim te za osobno sebe i za moju braću i sestre, naše drage prijatelje, goste, da ti svojim svetim duhom svakoga od nas dovedeš u takvu situaciju, duhovno stanje, da možemo i razumjeti, primiti, ponijeti sa sobom tu riječ, ono što želiš progovoriti svakome ponaosob. Ja te molim za to u tvome imenu, Isus Krist. Amen. Pred sobom imamo jedan veoma zanimljiv odjeljak koji nam donosi središnju misao koja je izražena u 23. stihu. Tko nije sa mnom, taj je protiv mene. Tko sa mnom ne sabire, taj prosipa. O ovom stihu ću se vratiti na samom kraju. U ovom odjeljku, malo ću sporije govoriti zbog prijevoda, pokušat ću barem. U ovom odjeljku, ukratko čitajući tekst, našao sam 4 vrste ljudi. 4 vrste ljudi koje su bile protiv Isusa. One su bile da li otvoreno ili ne baš otvoreno protiv njega, bilo svjesno ili ne toliko svjesno. Ali su sve 4 grupe ljudi u biti bile protiv Isusa. Sve 4 grupe
kako ovaj tekst upućuje, imale su neki oblik pobožnosti. Dakle, ovdje se ne radi o onome što se klasično kaže, to su ono klasični ateisti. Nego svaka grupa koju ću danas navesti imala je neki oblik pobožnosti. I za njih, za sve četiri grupe, zapravo Isus kaže, a u središnju misao stane ovaj stih, 23. Tko nije sa mnom, taj je protiv mene, tko sa mnom ne sabire, taj prosipa. Prva grupa, ovako se i nazvao, nazvao sam ih otvoreni frontalni protivnici. To su otvoreni frontalni protivnici i oni najviše strše u ovom odjeljku, kad čitamo, jel tako? To su oni koji govore da ono što Isus radi, to jest u konkretnom slučaju, Isus je izagnao zlog duha koji je utjecao na čovjeka da bude njem. Čovjek je progovorio, stvar je bila očita, svi su to vidjeli, ali istupa od tog mnoštva jedna grupa ljudi i kaže da ono što Isus radi dolazi od poglavice zlih duhova Belzebula, to jest od samoga đavla. Tako. I ova grupa najviše tu strši, zato je spominjem prvu. Isus odgovara njima, 18. stih, pogledajte. Ako je Satana u sebi nesložan, vi naime velite da ja uz pomoć Belzebuba izgonim zle duhove. Znači, ako je Satana u sebi nesložan, kako će opstati njegovo kraljevstvo? Isus s njima pokušava razgovarati vrlo razumno. I zapravo on njima kaže, ako Satana radi protiv sebe, kako onda može opstati njegovo kraljevstvo? To jest, njegovo kraljevstvo je vladavina nad čovjekom. Ako on radi da se taj čovjek oslobodi, kako je to logično? To ne može biti. Satana ne radi na tome da oslobodi ljude od njega samoga. Isus zapravo kaže svojim frontalnim protivnicima ovdje, ovo što vi govorite, ovo je potpuno nelogično. Ovo što vi govorite je atak na zdrav razum. Onda su i vaši sinovi, ako ste vi u pravu, onda su i vaši sinovi koji su izgonili zle duhove, isto izgonili uz pomoć Belzebula, to jest đavla. Isus zapravo ovdje još kaže ovo, da se razumijemo. Ovo što činim, činim Božjim prstom. Božjim prstom, a to znači da je došlo k vama kraljestvo Božje. Isus ovdje, jer ovi ljudi su poznavali svoju povijest i znali su što se dogodilo u Egiptu. Jako dobro. I ako otvorimo u knjigu Izlaska u 8. poglavlje, kad pročitamo 13. stiha do 15. stiha, to je ona situacija kada je bila pošast, onih 10 pošasti, i ovdje je bila riječ o komarcima. I učine tako, zamahne Aron, znači Izlazak 8.13 do 15. Zamahne Aron rukom i štapom i udari po prahu na tlu. Komarci navale na ljude i životinje, sav prah na tlu pretvori se u komarce po svoj zemlji egipatskoj. Vračari pokušaše da svojim vraćanjem stvore komarce, ali nisu mogli. Ljudi i životinje postanu plijenom komaraca. Tada vračari reknu faraonu, to je prst Božji. Ali je faraonovo srce bilo okorjelo, pa nije poslušao Mojsija i Arona, kako je Jahve kazao. Znači, ovi vračari su rekli, to je prst Božji. Isus Krist ovdje, nakon što je izgnao zlog duha, i to ne po prvi put, da je sličan slučaj, jeli, zapravo njima kaže da je on jači od ovog vračarskog, od ovog drugog duha. I on zapravo kaže, ovo što ja radim je prst Božji. I ako je to prst Božji, onda znajte da je to znak da je došlo kraljevstvo Božje. Dakle,
Ovo je grupa ljudi, ovi frontalni protivnici, koji ništa ne znači da je Isus istjerao zle duhove, da je Isus pretvorio vodu u vino. To je takav tip ljudi, to je takav tip frontalnih protivnika, da ništa ne znači da je Isus pretvorio nekoliko kruhova u tisuće kruhova, ništa i ne znači to što je Isus uskrisio Lazara. Moga učiniti svaki dan po 5 uskrsnuća, a ovakav tip ljudi ne bi nikada povjerovao. Isus nam pokazuje grupu ljudi koja je zapravo prevarena, koja je zapravo prevarena od đavla na način da Isusu imputira zlo koje se nalazi u njima samima. U njima samima vlada Belzebul, to jest sam vrag vlada njihovim životima, ima kraljestvo, vladavinu nad njihovim životima. To je prva grupa, frontalni protivnici. Druga grupa, ja sam nazvao i grupa sumnjičavaca. Pogledajte 16. stih ovamo u Luka 11.16. Kaže, drugi opet od njega zatraže znak s neba da bi ga stavili u nepriliku. Ovo je grupa ljudi koji traže znak još pa još. Nikad dosta. Kako Isus odgovara u svezi toga? Vidimo ovamo u 29. stihu i 30. Kaže, kako se narod sve više skupljao, on počne govoriti, ovaj naraštaj za ovaj naraštaj, on traži znak. Ali, mi znamo da je kroz izraelsku povijest židovski narod dobivao znakove i puno ih je dobio. Kada ovdje kaže traži znak, samo po sebi to u biti nema, u tome ne bi trebalo biti ništa loše. Međutim, ovo je izraz koji znači uvijek traži znak. Čovjek koji stalno traži znak još, pa jesi li ti Bože, pa jesi li ti, pa je li to ili nije. Kaže, neće mu se dati drugi znak osim znaka Jone. Kao što je Jona bio znak Ninivljanima, tako će i sin čovječi biti ovome naraštaju. Što to znači? Jona je bio, neću opisivati na dugo i na široko, i ona je bio 3 dana u utrobi velike ribe. I nakon 3 dana je vraćen u život. Tako će biti, kaže, Isus ovdje govori, tako će biti sa sinom čovječim. Znači, ovo upućuje na događaj uskrsnuća. Jeli? Znači, nakon 3 dana po smrti na križu, iz utrobe smrti, Isus Krist će uskrsnuti i to će biti definitivni znak. Sve ovo što, kao da je rekao, sve ovo što sada radim, ovo što izgonim zle duhove, ovo što i sve ostalo, jesu znakovi, veliki znakovi, ali najveći znak, konačni znak, pečat znak, dolazi uskoro. Ovo su ljudi koji neće otvoreno govoriti protiv Isusa kao što i ova prva grupa ljudi, frontalnih protivnika, nego oni njega prihvaćaju, oni prihvaćaju komunikaciju s njime, ali oni traže još pa još. Znači, oni će uvijek iznova tražiti dokaze. U životu današnjih ljudi mnoštvo je upravo tako. Dobiju znak, a ne shvate. Dobiju san, a ne žele razmisliti što on znači. Čovjek bude doveden u stanje nemoći, a ne želi prihvatiti da je zbilja nemoćan i da mu treba svemoćni Bog. Ljudi dobivaju razne znakovi, ali ne traže Isusa, iako su čuli za njega. Isus zato kaže, to je zao naraštaj, hoće stalno traži neki znak, još. Pa makar to bilo, i kad ljudi mole, Bože daj pomozi mi. Pa im Bog odgovori. Ali neće pomoć. Takvome srcu to neće pomoć. Treća grupa ljudi. Znači, to je grupa, ja sam je nazvao grupa odobravatelja. Znači, nije grupa sumnjičavaca, nego grupa odobravatelja. Pogledajte 14. stih, znači Luka 11.14. Jednom istjera zlog duha koji bijaše njem. Kad zli duh iziđe,
njemi progovori. A gledajte ovo. A mnoštvo se naroda počne diviti. Znači, ovdje imamo veliko mnoštvo i sad razabiremo od ovog mnoštva specifične vrste ljudi. I znači, mnoštvo se divi, odobrava, bravo, pljesak. Ovo si super Isuse učinio. Tako, sad idem odmah ovamo na 27. i 28. stih da bi potkrijepio ovo što govorim, jer ova žena je primjer tih ljudi koji odobravaju. I ova žena kaže, dok je on to govorio, povika neka žena iz naroda, blago utrobi koja te nosila i prsima koje si sisao. Vidite, ova žena je u tom mnoštvu koja se divila i koja zapravo kaže, blago utrobi koja te nosila i prsima koje si sisao. A ona ne spada ni u prvu grupu, koja je frontalni protivnik, naravno, ne spada niti u ovu drugu grupu, jeli, ovih sumnjičavaca, jeli, nego ona odobrava, ona kaže, je, bravo, jeli, ali pogledajte jedna stvar. Ona kaže, blago utrobi koja te nosila i prsima koje si sisao. Ona je tako blizu, a tako je daleko. Ona nije rekla nikakvu laž ovdje, jer zbilja blago je prsima koja su ga dojila, blago onome ko ga je nosio, zbilja, jer mi znamo, jer riječ Božja kaže, blagoslovljena si ti među ženama, ona je izabrana i zbog toga je zbilja blagoslovljena. Međutim, ovdje što Isus kaže, pogledajte, i ovdje ima odgovor, on ima odgovor ovoj prvoj grupi, jeli ovim frontalnim protivnicima, to smo rekli, ima odgovor ovoj drugoj grupi sumnjičavaca, jeli koji traže znak, kaže neće se dati drugi znak, nego još u to uskrsnuće i basta, što se kaže, gotovo. I ovdje odgovara trećoj grupi, grupi odobravatelja, kaže već ma blago onima koji slušaju riječ Božju i drže je. Već ma blago onima koji slušaju Božju riječ i drže je. Isus ne želi da se pažnja onih koji mu odobravaju skrene prema sporednome, prema njegovoj majci, prema bilo kome drugome koji je u njegovoj blizini i tome slično. Dakle, on zapravo kaže ovoj ženi i onima u mnoštvu koji su slični njoj, koji su odobravatelji, kaže, to je nedovoljno. Nedovoljno je da mi odobravate. Nedovoljno je da se slažete sa mnom. Mnoštvo ljudi odobravaju Isusa. Međutim, fokusirani su na sporedno. Konkretno, fokusirani su na Mariju, fokusirani su na svece, na dobra djela, na ekologiju, na obitelj, na zemaljsku domovinu i slično. Sve stvari koje same po sebi nisu loše, da pače, dobre su. Ali, jeli, i svi ovi ljudi koji to štuju, nisu protiv Isusa, da pače, oni odobravaju Isusa. Ali njihov fokus nije ravno prema njemu, nije broj jedan u njihovome životu. Četvrta grupa. Nazvao sam je grupa neobnovljenih. Grupa neobnovljenih. Pogledajmo 24. do 26. stiha. Znači Luka 11, 24. do 26. Kad nečisti duh iziđe iz čovjeka, luta po pustim mjestima tražeći pokoj. Ali, kako ga ne nalazi, rekne, povratit ću se u kuću svoju odakle sam izišao. I kad stigne, nađe je pometenu i uređenu. Zatim ode i uzme sa sobom 7 drugih duhova gorih od sebe, te uđu i tu se nastane. Tim bude posljednje stanje ovoga čovjeka gore od prvoga. O kome se radi ovdje? Ovdje se radi o ljudima koji su bili pod vlašću zlog duha i koje je zli duh zarobljavao u nečemu. Je li to bilo psovanje? Je li to bila bešćutnost? Je li to bila pohlepa? Neka požuda? Je li to bila depresija? Je li to bila tjeskoba?
Je li to bila neka zavist? I onda zli duh napusti. Napusti, jednostavno svojom voljom ode. Ne pritišće ljude u vezi toga i njihovo stanje se popravi. Postanu bolji ljudi. Zli duh pušta čovjeka na miru u vezi toga. On ima dojam da je dobro. Možda obitava u crkvi Božjoj. Život mu se na određeni način promijenio. Postao je pozitivniji nego što je bio prije. Nalik je vjerskoj promjeni. A onda nagli pad. Onda ovih 7 dođe i razori ga u svih 16. Što se ovdje kaže. I nije problem u padu, nego u ostajanju u tom padu. U ponavljanju padova, pa čovjek bude gori nego prije. Pa više psuje, pa postane više zavidan, više požudan, više pohlepan i tome slično. Ovo je posebno upozorenje za ljude koji se danas nalaze po crkvama. I sada dolazimo do ovog ključnog stiha 23. Vraćam se na njega. Tko nije sa mnom, taj je protiv mene. To je jedna misao. Druga misao, tko sa mnom ne sabire, taj prosipa. Ovaj prvi dio stiha odnosi se na ove prve tri grupe ljudi. Znači, tko nije sa mnom, taj je protiv mene. Na one frontalne protivnike, na sumnjičavce, na odobravatelje. Iako oni neće reći, ja nisam protiv Isusa. Ali nije bitno što ti čovječe kažeš, bitno je što Isus kaže na osnovu činjenica. A činjenice on postavlja koje su, a ne čovjek. Znači, Isus je vrlo jasan. Ovi koji govore da ja imam Belzebula, oni su protiv mene. Ovi koji traže stalno neke znakove, ne negiraju me, oni su protiv mene. Ovi koji mi odobravaju, ali me nisu primili u svoje srce, i stalno mi odobravaju, do kraja života će mi odobravati, oni su protiv mene. Ovo što kaže, tko sa mnom ne sabire, taj prosipa, odnosi se, vjerujem, na u četvrtu grupu ljudi neobnovljenih. Zašto? Jer zapravo, ako okrenemo ovaj, u suprotnome ovaj stih, onda možemo kazati ovaj. Jer ako si sa mnom, ti sabireš, a ne prosipaš. Znači, s vremenom ti sve više sabireš, ne prosipaš. Biciklist nije biciklist što je napravio jedan džir oko Marijana, bez stajanja, bez... I to prilično brzo. Biciklist je ako nastavlja voziti, trenirati i onda dalje može voziti ne samo oko Marijana. Znate za onaj sistem navodnjavanja kap po kap? Tako da bi zemlja bila mekša, da bi bila plodnija, da bi plodovi mogli uspijevati. Zamislite čovjeka koji postavi kap po kap, jeli, i to traje mjesec dana i onda odjedan put stane. Čudno. Ili netko ko osvoji teniski jedan turnir i onda stane. Onda nije pravi zapravo tenisač. Čak s vremenom će postati predmetom rugla ako je jednom osvojio i sad igra nikako.
Što znači sabiranje? Svaki kršćanin to jako dobro zna. Sabiranje znači biti sa Isusom. Ljubiti Isusa Krista više od svega. Provoditi vrijeme s njime. To znači biti mu poslušan. Voljeti ga. Jedva čekati doći u njegovu blizinu. Kajati se za svoje grijehe. Voljeti zajedništvo sa braćom i sestrama. Služiti sa svojim talentima. Rado. To znači sabiranje. Ovaj izraz je kontinuirani izraz, nije jednokratni izraz. Draga braćo i sestre, Isus Krist nas poziva da se preispitamo u kom pravcu naš život ide. U čemu se to zapravo naš život promijenio? Da li su te dvije ili tri stvari sasvim dovoljne? Da li me možda Belzebul prevario? Zar se i ljudi iz svijeta ne promijene poprilično? Ljudi iz svijeta prestanu sa porokom. Ljudi iz svijeta postanu bolji muževi. Ljudi iz svijeta postanu sućutniji nego što su bili nakon nekog događaja, ali oni još uvijek nisu na Božoj strani. Ne znači da će tako i ostati. Mislim da je ovo odjeljak koji nas poziva da preispitamo svoje stanje. Naravno da smo pozvani iz dana u dan, ali krucijalno, da li moj život sabire? Da li mogu čuti njegov glas da kaže: dijete moje, ti sabireš sa mnom. Znam da posrćeš, ali ti, tvoj put, vidim tvoje srce, tvoj fokus nije na onome sporednome. Tvoj fokus nije na tvojoj tjeskobi. Tvoj fokus nije na tvome poslu, glavni fokus. Tvoj fokus nije na tvome djetetu. Tvoj fokus nije na tvojoj kući koju imaš ili koju ćeš tek imati. Tvoje srce je kroz različite situacije tvoga života prema meni. Ja to vidim. I ja sam s tobom. Ti sa mnom sabireš. Ti tražiš moju volju. I ti se mijenjaš meni na slavu. Ti bivaš sve sličniji meni. Ja mislim da je Gospodin milostiv, na križu je platio za sve naše zablude, za sve naše grijehe, za sve naše boli, da bi živjeli slobodan život. Na kraju ćemo pogledati 5-minutno svjedočanstvo Ray Comforta, neki od vas su čuli za njega. Čovjek se, kad je imao, mislim, 22 ili 3 godine, obratio i posvetio svoj život služenju. Na posebno mu je na srcu, njemu, rad na evangeliziranju ljudi na svim mjestima. Ne mora svatko biti jasno kao Ray Comfort. Može srce jednog čovjeka koji je potpuno nepoznat u bilo kojoj crkvi na svijetu biti ono koje zdušno moli za svoju braću i sestre. I crkva zna da je taj čovjek koji nije toliko primjetan, nije za propovjedaonicom, ali taj čovjek moli. To se zna. Ili bilo što drugo, da se zna da je blagoslov crkvi Božjoj. Ray Comfort je čovjek kojega je Bog dotaknuo na jedan način kada je razmišljao o smrti. Nekoga Bog takne na jedan, drugo na drugi način, ali on je prepoznao taj znak. On je razmišljao. Prošli put smo govorili o razmišljanju. O kvalitetnom kršćanskom razmišljanju. I on je iskreno razmišljao što bi to značilo. I jednostavno ga je Bog privukao k sebi.
Evo, možemo poslušati ovih 5 minuta. Neka nam bude na blagoslov ovo što smo danas čuli i ovo što ćemo sada poslušati i vidjeti od Ray Comforta. When I go in, I like to lighten things up a bit. You know, I just show my ID. And you can't see this, but this is my ID. This is what I show them. Okay. I had no Christian instruction whatsoever. My mum was Jewish. She married a Gentile just after the Second World War. Went to church 3 times in 22 years as a non-Christian, and each time I was incredibly bored. I'm not exaggerating. I would think to myself, if I can't sleep one night, I'll get a preacher to come and talk to me. I had a very happy childhood. I wasn't molested, wasn't beaten up. I was bullied at one stage, but looking back, it was incredibly happy. Had my own business, making as much money as I want. Had my own house, my own car, beautiful wife, we'd made one kid, total freedom. I was my own boss at 18 or 19 years old. So in my happiness, I had a sense of futility. And this is what came to me at about the age of 20. 10 out of 10 die. I began to think about that. And one night I looked at my wife, she'd just gone to sleep, and I thought she could die in a second, her heart could give out. And all my material things, my house, my business, my freedom, would be futile, it would be empty. No one talked about death, it was like this huge elephant in the room. It's like the whole of humanity is lined up on a cliff, there's 1,000 people and they're stepping off this cliff one after the other. And no one's saying, how can we get out of this line? For about 6 months, I lived in this sense of futility, not outwardly, but just inward thoughts. And I was on a surfing trip, and a young Christian guy who didn't really know what he was doing, he'd just become a Christian, explained the gospel to me. He took 6.5 hours to lead me to Christ. But I remember reading the Bible verse where Jesus said, "You've heard it said by them of old, you shall not commit adultery." And I thought, well, I've never committed adultery. If there's a heaven, I'll probably make it there. And then I read the words, "But I say to you, whoever looks upon a woman to lust for her has committed adultery already with her in his heart." And I thought, you're kidding. God sees my thought life? It was like, that was the revelation. I don't think people understand that if God can make a brain, he can see what he's made. I thought, I'm in big trouble on Judgment Day. I'm gonna end up in hell. And that's when the cross made sense. I'd heard that Jesus died on a cross. I used to pray to Jesus at night, mention him in my prayers, blah, blah, blah. But it was meaningless until I realized I was a sinner. I needed a savior. I was condemned. And yet because of what Jesus did on the cross, I could be forgiven. I could be exonerated. My death sentence could be commuted because Jesus paid my fine, which means God could legally dismiss my case. And so I repented that night, became a Christian, 3:30 in the morning, went outside, looked up at the stars, and everything looked different. Just the absolute transformation just left me with my mouth wide open. I'd found everlasting life. I witnessed to everybody I met, not in a fanatical, wide-eyed way, but when I met people, I'd carry tracts everywhere. I got on a box and began preaching in a local city. If anyone could have been considered a fanatic in those days, it was me. One sign you are saved is that Jesus will be your Lord. And when he says, go into all the world, preach the gospel to every creature, you'll do what your Lord commands you to do. You're going along, you know, in life, and suddenly death comes in under the door. Takes your mother, your father, your brother, your sister. Takes your wife or your husband or your children. It can happen slowly, it can happen instantly. In the next 24 hours, 150,000 people will die. And after death, the judgment, and God's going to judge by the holiness of his law. Lust is adultery, hatred is murder, and every time you sin, you store up his wrath, and hell is real, and you're heading there. All liars live up out in the lake of fire. What are you going to do on Judgment Day? But fortunately, God is rich in mercy, and he provided a Savior who died for you on the cross, rose again on the third day. And if you repent and trust in him, God will grant you the gift of everlasting life. And then you just say,
please get right with God today. Don't put it off till tomorrow, because you don't know what tomorrow will bring. You know, I've found everlasting life. I cannot but speak that which I've seen and heard.